Kotor je jedini grad u Crnu Goru. Ja kad dođem u Kotor, pogledam gore, ovako u kosu rastu oni borovi, one ulice, ono, svi su fini. A rekao, pa kako ne kapirate? Oni su bili grad prije vjekova i vjekova. Kako? Evo dvije stavke samo, koje ni jedan grad nije imao u Crnu Goru, nikad, osim Kotora. Ima je u ta vremena, ima je apoteku i kupleraj.